ime je Tijana Debelić i dobrodošli u moj ured. Danas ćemo razgovarati o jednoj temi koja nikome od nas nije ugodna. To je jedna dosta teška tema, a ona je definitivno teška, posebno teška, onima koji se bore sa ovim poremećajem. Razgovarati ćemo danas, dakle, o depresiji. Svi smo mi ponekada tužni, no depresija je različita od tuge. Kada ostanemo bez prijatelja, izgubimo voljenu osobu, prirodno je tako da smo tužni i zabrinuti, svi osjećamo te zapravo neugodne osjećaje. No, ubrzo, što se događa? Većina ljudi, rekli bismo, nekako se vraća svom životu, tako, izliječi se i ide dalje svojim putem. Međutim, ako se tuga pojavi bez ikakvog razloga, teško nam je pri tome, recimo, raditi, teško nam je spavati ili spavamo previše, počinjemo se izolirati od drugih, znači imamo manje volje, rekli bismo, za izlaziti iz kuće, za se družiti s drugim ljudima, osjećamo se jako iritabilno, razdražljivo, uznemireni smo. Moguće je da se radi o depresiji. Ono što nam je ključno za dijagnosticirati, rekli bismo, je tako, naravno, nećete vi dijagnosticirati depresiju, ali ključno kod dijagnostike depresije je taj jedan osjećaj beznađa, osjećaj tjeskobe, osjećaj praznine, plus gubitak, rekli bismo, zadovoljstva u nekim stvarnim aktivnostima u kojima je osoba do tog trenutka uvijek uživala. Znači, ako imamo prisutne ove simptome, plus još nekoliko njih koje sam prije spomenula, i ako oni traju cijelo vrijeme više od 2 tjedna, znači cijeli dan više od 2 tjedna, tu onda možemo govoriti o depresiji. Mnogi faktori, rekli bismo, jedna kombinacija, ne, kao i kod svih drugih bolesti, tako i kod ove, radi se o nekim biološkim čimbenicima, znači to može biti da smo genetski naslijedili depresiju, radi se o nekim okolinskim čimbenicima, okolinskim faktorima, dakle to može biti neko odrastanje koje je, rekli bismo, zanemarivanje od strane roditelja ili puno svađa u obitelji ili neke traume u djetinjstvu ili kasnije u životu, to mogu biti i neke druge bolesti, tako ljudi koji dožive moždani udar, imaju tešku prometnu nesreću, pa recimo ne mogu više se kretati ili izgube neku drugu mogućnost osjetila koju su do tog trenutka imali. Ljudi sa bolesti štitnjače mogu razviti lakše depresiju. Onda rekli bismo da je ona dosta rizična i za žene nakon poroda, ne? Kada to raspoloženje je potkrepljeno naravno i hormonalnim promjenama i osobnim, psihološkim promjenama i životnim promjenama okolinskim, može se razviti u postporođajnu depresiju, mi to zovemo. Bitno je još jednu razliku učiniti, a to je između depresije i bipolarnog poremećaja. Koja je ključna razlika? Rekli bismo da kod unipolarne depresije, tako je veliki depresivni poremećaj, zapravo nema što, mi to zovemo manična epizoda. Dok kod bipolarnog poremećaja imamo jednu ili više takvih epizoda, to su epizode upravo potpuno suprotne, tako, na drugom polu raspoloženja, znači ako na jednom polu imamo depresiju, znači sniženo raspoloženje, tuga, bezvoljnost, bespomoćnost, praznina, tjeskoba, s druge strane mi imamo upravo suprotno, tako, pojačanu aktivaciju, ljudi koji se jako puno druže, donose velike planove, imaju jako puno energije, jako puno priče, čak ono logorojični su, ne može ih se zaustaviti. Mogu donositi neke rizične odluke poput dizanja kredita, poput nagle promjene posla, partnera, imaju neke grandiozne misli, tako, koje su zapravo irealne. Znači, to dolazi do psihotičnog stanja. Znači, ukoliko postoji takve neke prisutnost takvih epizoda u životu osobe, tada onda se radi o bipolarnom poremećaju. Jedno od njih je da će depresija proći samo od sebe. Naime, kao i svaka druga bolest, svaki drugi poremećaj koji je, rekli bismo, kroničan, ne, depresija se ne liječenjem, znači ne tretiranjem, ne pomaganjem, stavljanjem pod tepih, rekli bismo, ona samo pogoršava. Dakle, depresija neće proći samo od sebe, depresija nije produkt nečije ljenosti, depresija se ne liječi tako da se osoba zakopa poslom. Razviti depresiju mogu i osobe koje su snažnog karaktera. Ona nije, dakle, rezervirana za slabe i bespomoćne ljude.
definitivno nekome koji je u depresiji nećete pomoći sa izjavom da bi bilo malo bolje da si nađe posla, da se počne nečim baviti i da će se onda to sve povući, jer zapravo on je u depresiji samo zato što je na neki način, rekli bismo, niš koristi i ne bavi se ničim. Naravno da je taj segment aktivacije vitalan za izlazak iz depresije. Ponekad to dođe do razine da se osobi teško dignuti iz kreveta, znači to govorimo već o teškoj depresiji. Definitivno, jedan je tako važan segment tretmana depresije, mi to zovemo je behavioralna aktivacija, to je ponašajna aktivacija. Mi potičemo osobu što? Da se ponovno počne kretati, za početak da se digne iz kreveta, da opere zube, da odradi osnovnu higijenu, da izađe iz kuće, makar u šetnju 10-15 minuta, nekada su i ovo veliki dosezi. Tako da nemojmo smanjivati važnost depresije, to jest njezinu ozbiljnost. Kada nešto nekome koji je u depresiji kažemo, kada ovakvu rečenicu izjavimo nekome koji je u depresiji, zapravo time mu samo odmažemo. Ono što je jako bitno je uvidjeti koliko je ona teška. Znači, bitno je da se ona ispravno dijagnosticira, bitno je da se obratite stručnjaku, tako za početak. Može se liječiti i farmakoterapijom, dakle lijekovima, jer postoje neki kemijski disbalans, rekli bismo mi, u mozgu, u moždanoj aktivnosti, koji onda lijekovi, antidepresivi, dovode u onu pravu, rekli bismo, pravi balans koji je potreban da bi osoba funkcionirala bez depresije, da bi bila dobro. Također, kognitivno-bihevioralna terapija je iznimno indicirana za pomoć osobi kako bi promijenila nezdrave načine doživljavanja sebe i svijeta, koji zapravo s jedne strane i uzrokuju depresiju i nažalost pomažu da osoba ostane u depresiji. Negativna vjerovanja o sebi, da je osoba beznačajna, da je osoba nevoljena ili da je osoba potpuno nesposobna, glupa i onda što? Tako negativna vjerovanja o sebi zapravo osobu potiču da se ponaša na načine koji joj nisu korisni, da izbjegava se izložiti potencijalnom tako uspjehu, to jest neuspjehu. Ne, osoba izbjegava sve moguće situacije gdje bi se tako na negativno vjerovanje o sebi moglo aktivirati i zapravo time se nažalost ni ne dovodi u situaciju u kojima bi mogla doživjeti uspjeh. U kognitivno-bihevioralnoj terapiji mi to zovemo da nedostaje neke ugodne, potkrepljujuće aktivnosti. Je tako osoba koja se jako puno samo kritizira stalno, zapravo si ne dozvoljava odmora, ne dozvoljava si ugodu u životu. Često onda osoba takva zna biti i neasertivna prema drugima, pa ne izrazi svoje potrebe prema ostalima oko sebe. Takve osobe često budu pasivne i tako i onda samo poštovanje tu trpi jer zapravo ne žive onakav život kakav bi voljeli živjeti, ne izbore se, ne zauzmu se sa sebe. I puno se tu nekih takvih, rekli bismo, shema negativnih aktivira koje onda podržavaju, nažalost, opstanak te depresije i bitno je uz pomoć onda psihologa, psihoterapeuta izliječiti zapravo takve te neprimjerene, negativne načine razmišljanja, osjećanja tako, i ponašanja. Ono što želim naglasiti je da je depresija izlječivo stanje, da može se biti bolje, da možete biti bolje. Što više naučite o depresiji, to je veća vjerojatnost da ćete se iz depresije izvući, tako bitna je suradnja kod izlječenja depresije kao i kod svake bolesti u konačnici. I ono što je bitno da budete strpljivi. Nažalost, depresija je jedan težak poremećaj, naravno ovisno o obliku, ona može biti blažeg ili težeg stupnja, no potrebno je što je ona teža, je tako što se ona više ukorijenila, što smo mi više zaglibili u nju, rekli bismo, to je zapravo oporavak sporiji. Zato moja je sugestija da što prije reagirate, znači na prve simptome, da potražite pomoć i izlječenje će u tom slučaju biti puno brže, no također da ne zaboravite da je depresiju čak i u onim težim fazama, rekli bismo, moguće se izliječiti, a ako zaista bolujete, rekli bismo, od one endogene, mi to kažemo, depresije, dakle prirođene, postoje neke genetske tu nasljeđe i ona jako dugo godina već se borite sa depresijom, moguće je biti bolje i doći do faza u kojima ćete se bolje osjećati uz prave lijekove i uz pravu psihoterapiju koju ćete zapravo kombinirati onda sa time. Kako si možemo malo i mi pripomoći u tome, ono što sam spomenula prije je aktivirati se, znači ako niste došli još u neke teže oblike, bilo koja aktivnost koja nije, mi kažemo, pasivna,
je puno zdravija. Znači sjesti, gledati puno sati televiziju, biti sami izolirani i ne družiti se s drugim ljudima definitivno nije rješenje. Idealno je znači krenuti prema van, krenuti prema drugim ljudima. Tu je jako bitno sjetiti se što? Da ne razgovaramo samo o svojim problemima. Jako bitno u odnosu sa osobama koje imaju depresiju je, mi to zovemo pravilo 5 sati, dakle, razgovarati puno više o dobrim stranama i života i o vještinama osobe i budućnosti pozitivnoj, a manje vremena pridajemo zapravo, naravno moramo dodijeliti i to vrijeme, ali manje vremena pridajemo razgovoru o problemima i simptomima. Zašto? Zato što se osoba inače sama zakopa u takav problem, sve više i više, ako više pozornosti pridaje svojim lošem osjećaju i problemima, a s druge strane, nažalost, pričanjem stalno samo o svojim problemima drugim ljudima dođe do toga da doprinesemo tome da nas ljudi počnu izbjegavati. Pa kako se to ne bi desilo, eto, koristimo upravo to pravilo da što više pokušamo malo osmjeriti se i na ono dobro u životu, jačati ono što možemo, ono dobro u životu, a ovo loše da naravno posvetimo i tome vrijeme, ali da ne zaokupi cijeli naš dan, cijelu naš um i cijelo naše srce. Kao što sam i prošli puta rekla, pristigao nam je veliki broj pitanja i ona stalno pristižu. Ja vam se najiskrenije zahvaljujem na vašem uvjerenju koje mi time, evo, koje nam time, ali i meni tim više ukazujete. Drago mi je da vam ovi videi i tekstovi i podcasti koje pišemo i snimamo vam pomažu i pokušavam na što više pitanja odgovoriti u ovom videu. U svakom videu koji snimim, naravno, ne pročitam nužno sva pitanja i tako, mnogo njih se i ponavlja, mnoga pokušam inkorporirati ovako neki svoj slobodan izričaj, a evo, neka od njih su toliko specifična da onda ću sada pokušati odgovoriti i na njih. Tu govorimo o prvom fazi, znači 15 godina tinejdžerstvo, je takva adolescencija, a u 20. godinama govorimo o ranoj odrasloj dobi, dakle ulazak u odrasli život. To su, rekli bismo, neke prekretnice. To su jedni od onih faktora koji zapravo mogu vrlo lako doprinijeti razvoju depresije. Ako se sjećate, rekla sam prije da depresije doprinose neki biološki čimbenici i neke vanjske, je tako, okolnosti. Te vanjske okolnosti su često životni stresovi, a kamo li ne, je tako, ako se tu radi o nekim prijelomnim, je tako, prekretnicama. Može to čak biti i promjena posla, može biti promjena fakulteta, preseljenje u drugi grad. Nekada čak i prekrasna iskustva poput, kao što sam rekla prije, rođenja djeteta, je tako, mogu doprinijeti razvoju depresije, vjenčanje, tako. Znači, svi neki veliki trenuci životni mogu dovesti do toga da se ne snađemo u tim novim okolnostima i da zapravo tu dođe do razvoja depresije. Normalno je, tako je jedna definicija što je to normalno. Ne? Normalno je sve ono što je u normi, rekli bismo, statistički ako to definiramo. Ako laički govorimo normalno, normalno je sve ono što većina ljudi radi. Normalno je, tako, u tinejdžerstvu osjetiti ponekad, i normalno je kroz život osjetiti ponekad gubitak volje za životom. Ali pažnja, gubitak volje za životom može biti i naznaka, mi to zovemo suicidalne namjere. Znači, što to znači gubitak volje za životom? Meni to nije definiran termin. Ja bih vam tu sada, tebi, mlada djevojka od 15 godina koja si ovo pitanje postavila, mnogo pitanja bih ja tebi postavila u ovom trenutku da si sa mnom u ovom uredu, kako bih ti pomogla razumjeti bolje sebe, ja bolje razumjeti o čemu se zapravo radi kad ti kažeš da si izgubila volju za životom. Žao mi je da se to desilo. Nadam se da to nije onaj zaista gubitak volje za životom u smislu da želiš oduzeti si život. Svima vama koji ste postavili pitanje u tom smjeru, pa evo došlo jedno zapravo pitanje s molbom utjehe, jer je netko iz obitelji, jedna mlada djevojka, također počinila samoubojstvo. Najiskrenije mi je žao, moje iskreno saučešće. Ono što bih željela prenijeti kao poruku u ovom videu je da vas molim da to ne učinite ako planirate samoubojstvo. Ono što mi znamo i što ja znam je da ipak
velika većina vas, velika većina njih koji su počinili suicid ili koji se spremaju počiniti suicid ili razmišljaju o tome da si oduzmu život, zapravo to ne želi. A najčešći razlog je želja da bol prestane i nemogućnost da vidimo nešto, neko rješenje onom problemu u kojem se nalazimo. Ne mogu ni zamisliti kolika je to bol, ne mogu ni zamisliti koliko je to osjećaj patnje, koliko je to osjećaj praznine, koliko je to osjećaj bespomoćnosti. Ali ono što znam je da je moguće biti bolje. Probajte, ako u vama postoji još želja za životom, napraviti, mi to zovemo torbu za preživljavanje. To je jedna torba u kojoj ćete spremiti sve ono što vam u kritičnom trenutku može pomoći da si oduzmete život. Sjećanja na neke lijepe trenutke, stvari koje su vama bitne, fotografije, mogu biti majica nečija, bilo što, neka uspomena sa putovanja, znači sve ono što vas održava na životu. Ako se bojite da neko vaš se sprema počiniti samoubojstvo, mi u trenucima kada se bojimo da je samoubojstvo moguće, štitimo život pod svaku cijenu. Ako to nekad znači prisilno osobu dovesti kod stručnjaka, da joj se pomogne. Upravo iz ovog razloga što sam rekla prije, velika većina osoba koja planira ili jest počinila već samoubojstvo zapravo nije željela i ne želi umrijeti. Želi da bol prestane i ne vidi mogućnost izlaza iz onoga u čemu se nalazi u tom trenutku. Dakle, zaštitimo život zajedno. Jako teško. Ono što je bitno je proći kroz sve faze žalovanja. Tako kao i kod svakog gubitka, ne možemo danas do sutra biti bolje. Neću reći vrijeme liječi rane, reći ću postoje određene faze žalovanja kroz koje je potrebno proći. Tako, potrebno je proći kroz nevjericu da se tako nešto desilo, potrebno je proći kroz ljutnju, i tako, bijes koji će se javiti, zašto je to osoba napravila, zašto je otišla, zašto možda nije pismo ostavila, zašto nije toliko alarma i signala koje ste vi mogli prepoznati, pa onda će krenuti krivnja, tako, zašto vi to niste prepoznali, kako ste bili tako slijepi, da li možda osoba slala signala, vi ih niste vidjeli, zašto niste zaštitili, zašto, tako puno će tu biti zašto. Jako puno pitanja, rekla bih, jako malo odgovora. Ono što je potrebno je svemu tome dati neki smisao, koliko god sad možda vam u ovom trenutku to zvuči potpuno besmisleno i nesuvislo, ali nažalost ono što mi moramo u konačnici u jednom trenutku napraviti je prihvatiti da te osobe više nema. Moramo emocionalno tako nekako taj gubitak proraditi, moramo ga negdje smjestiti, moramo tu ranu zavidati. Ne? Moramo tu osobu smjestiti negdje u svoje srce, u svoje sjećanje i moramo naučiti kako nastaviti dalje kroz život bez nje. Dati neki smisao tome što se dogodilo, oprostiti osobi koja je otišla jer nije znala bolje i oprostiti sebi jer nismo znali pomoći više od onog što smo pomogli. Mi nismo svi psiholozi ni psihoterapeuti, pa čak i psiholozi i psihoterapeuti i psihijatri mogu nekada pogriješiti u procjeni, tako da ta krivnja koju osjećate, znam da vam nije lako oprostiti se, ali ono što u jednom trenutku će biti potrebno za vas kako biste vi mogli nastaviti dalje sa životom je da si oprostite i da nastavite. Da pokušate sačuvati lijepa sjećanja, da pokušate sačuvati sve ono što ta osoba jest bila dok je bila živa, a bila je mnogo toga. Voljela bih kad bih vam mogla reći da postoji recept za sreću. Svi bi mi voljeli je tako da postoji neka kuharica, poput kuharice, je tako da možemo otvoriti knjigu i da ćemo unutra pronaći je tako jedan, rekli bismo, popis namirnica, malo stavite prstohvat je tako, otpornosti, pa malo prstohvat stavimo optimizma, pa onda sve to lagano promiješajte, dodajte pozitivne zdrave odnose sa drugim ljudima,
onda kada je sve to malo prokrčkalo, bacite ovlaš gore malo samopoštovanja, je tako, ugodne aktivnosti i ugodna iskustva, i sve to skupa još kuhajte na laganoj vatrici jedno 5 minuta i ono kad je aman taman, skinite s vatre i kušajte. Ne? Definitivno, iako ne postoji recept za sreću, postoje, rekli bismo, neki preduvjeti koji, ako ih zadovoljimo, možemo živjeti jedan smisleniji, naglasit ću, i time zadovoljniji, sretniji život. O čemu se tu radi? Naime, potrebno je razviti vještinu, mi to kažemo, otpornosti. Život je pun problema. Život je pun neugodnih, neplaniranih situacija, neželjenih, je tako, nedaće, stalno neke oluje, taman prođe jedan problem, evo, kao i zadnje 2 godine, tako jedna pandemijska realnost, pa onda čini se stvari malo dolaze pod kontrolu, hop, eto ti rata u Europi. Ne? Nažalost, znači, nekako rekli bismo, vanjske okolnosti nas ne maze. Ono što mi možemo, je tako, je izgraditi sebe. Možemo osnažiti sebe i pripremiti se za životne borbe. To ne znači, ponavljam, da nećemo nikada razviti depresiju, jer depresiju razvijaju i snažne osobe, ali znači da možda postojaće manja vjerojatnost da ćemo do toga doći. Tako. Bitno je, dakle, izgraditi jedan, mi to zovemo, ključni mindset, znači vještina otpornosti. Učiti se toleriranju neugodnih situacija, razvijati otpornost na ono što nam ne paše. Tako, ne može uvijek sve biti onako kako bismo mi voljeli, niti život je uvijek jedno ugodno, lijepo iskustvo. Znači, to je nešto što moramo usvojiti, što moramo u sebe duboko ugraditi, prihvatiti i sa tim pogledom na svijet kretati se kroz život. Drugo, veoma, veoma bitno je raditi na svjesnosti, na samosvijesti. Biti svjesni što proživljavamo, što nam se događa, kako se osjećamo u određenim situacijama, koje misli nam prolaze kroz glavu. Zašto? Jer tako si dajemo prostora, jer tako, za razvoj zdravih ponašanja u konačnici. Da ne idemo kroz život ko muhe bez glave. Ne? Da osvijestimo ono što je lijepo u našem životu. Tako, znači, to je, rekli bismo sad, vezan jedan optimizam. Da se znamo malo usmjeriti na dobre strane u našem životu. Da ne vidimo samo ono loše. Tako, vjerujem da ćete se složiti sa mnom da postoji nešto dobro u ovom životu i kada je najgore. Ne? Ono što zapravo nama u tim trenucima fali je pogled i na onu drugu stranu. Ono što često u problemu, mi to kažemo kad poučava mindfulness, da se mi u probleme doslovce ovako, ne, zalijepimo, ovako i gledamo ih previše izblizu. I sve što vidimo onda u tom trenutku je problem. Ne kažem da uzmete problem i da ga bacite, tako i da se pravite da ga nema, ali ga možete spustiti u krilo i pogledati izblizu, živjeti s tim problemom, upoznati ga i onda vidjeti zapravo šta ćete s njim. Znači, veoma bitan korak i veoma bitna vještina je prihvaćanje, naučiti prihvaćati stvari. Ono što je također jako, jako bitno je njegovati pozitivne odnose s drugim ljudima. Što to znači? To ne znači uvijek biti veseli, sretni i raditi sve ono što je drugima milo i drago i što bi drugi voljeli od vas. Njegovati pozitivne odnose s drugim ljudima je ne ulaziti u konflikte bespotrebno, ali i također dobivati u odnosima osim što dajemo u odnosima. Znači, graditi pozitivne odnose s drugim ljudima koji su pozitivni, tako, koji nam rade dobro. Znači, pokušavati koliko možemo izbjegavati ljude koji su toksični i koji nam ne žele dobro i ne rade nam dobro. Ako, nažalost, ih ne možemo izbjeći, truditi se da što manje utjecaja imaju na nas. Pokušati što? Biti što asertivniji u odnosima koje imamo. Znači, ako nemamo vještinu asertivnosti, i nju je također potrebno razviti. Dakle, osoba koja je jako pasivna ili agresivna ne može njegovati pozitivne odnose s drugim ljudima. Znači, dakle, vještina asertivnosti je ona vještina koja nam pomaže što? Da se izborimo za svoje potrebe, da njegujemo ono što je nama potrebno, poštujemo svoje granice i isto tako da ulazimo u odnose s drugim ljudima s puno poštovanja prema njima, prema njihovim potrebama, prema njihovom malom svijetu i onome što oni u svijetu traže. Zapravo negovati jednu zahvalnost za ono što imamo. Pažnja. Time ne želim reći, kao što često dobijemo savjet, ma, pusti, tvoji problemi su mali, je tako, postoje ljudi koji imaju veće probleme u svom životu.
šta se zabrinjavaš sa glupostima? Dapače, nikako umanjivati svoj problem. Ako imate problem, potražite pomoć prijatelja ako je taj problem manji. Ukoliko on zahtijeva stručnu pomoć, molim vas, obratite se stručnjaku. A njegovati zahvalnost znači ono što sam govorila prije, usmjeriti sebe i svoju energiju i na ono dobro u svom životu. Znači, koliko god postoji problem u vašem životu, probajte njegovati zahvalnost, svaki dan primjećivati ono dobro što vaš život vam daje i poklanja, a tim više probajte što? Bilježiti i pratiti ono dobro što vi u ovom životu dajete. To je ono što, nažalost, često zaboravimo. Često zaboravimo sve ono dobro što svakodnevno mi u ovom životu doprinosimo na ovom svijetu. Probajte i to malo bilježiti, pratiti, usmjerite se na stvaranje dobroga za druge i usmjerite se na stvaranje dobroga za sebe. Nadam se da vam je ovaj ovako malo nezgrapni jedan recept, ili možda više nego li recept, kutija sa nekim alatima. Nadam se da će vam ona možda pripomoći. Nadam se da ćete svoje kutije napuniti sa ovim alatima, svoje životne kutije da ćete napuniti sa ovim alatima i da ćete uspjeti, zahvaljujući svemu ovome, pronaći ponovno zadovoljstvo u životu, da ćete uspjeti kroz život, rekli bismo, sa osmijehom na usnama, nekada i sa tugom u srcu, ne tako nekada i sa suzama u očima, uspjeti nastaviti kroz život hrabro, da ćete uspjeti nastaviti kroz život uporno, strpljivo, usmjereno, prema čemu? Prema onome što imate sada. Jer jedini život koji mi zaista imamo je ovaj sad, a čak i ako je on jako težak, ima smisla nastaviti život. Ima rješenja za problem, potražite pomoć, rješenje postoji. Nažalost, nekad ga mi ne vidimo, nekad nam drugi mogu pomoći uvidjeti rješenje, ali svaki problem ga ima. I sutra će biti ljepši dan onda nego li danas. Neće biti ako guramo po tepih, ali ako se uhvatimo u koštac sa svojim problemom, ako krenete se boriti protiv onoga što vas muči, sutra će onda doći bolji dan. A možda će već i danas biti bolji dan. U svakom trenutku imate moć promijeniti svoj život na bolje. Ako ne možete sami, molim vas, pitajte pomoć. Nadam se da vam je i ovaj naš današnji susret bio koristan. Hvala vam što ste ponovno bili sa mnom. Želim vam što više lijepih trenutaka do našeg sljedećeg susreta.